Dobar dan, dragi gledatelji kanala Vježbajmo prodaju. Danas Danijela i ja se vraćamo u akciju sa jednom vježbom koja ima za cilj pomoći vam kvalitetnije analizirati potrebe i situaciju klijenta, kupca, korisnika jednom kad s njima razgovarate. Dakle, vježba se fokusira na način i smjer postavljanja pitanja. E sad, znate vi jednako dobro kao i ja da u svijetu prodaje postoje bezbroj vrsta podjela pitanja po njihovim vrstama, namjeni, funkcijama, ciljevima, počevši od one zloglasne otvorena, zatvorena pitanja, pa onda funkcijska pitanja, spin pitanja, hipotetska pitanja, sugestivna pitanja, znači brdo. Ja ovdje sad vama neću reći koja ja pitanja ću postavljati vezano za vrstu, pokušat ćete to možda vi sami otkriti dok ja to budem radio, a tu će mi pomoći Danijela. Hvala ti Danijela opet što mi pomažeš. Danijela će sad glumiti, mada se nadam da će to jednog dana biti istina, da bi meni pomogla kako bih ja mogao vježbati svoja pitanja, zamislit ćemo da ona za svoju jogu grupu, ona je inače joga učiteljica, to vjerojatno već znate, vrlo dobra, da će ona za svoju jogu grupu organizirati retreat, tako? Yoga retreat se to zove. Da. I treba će joj nekakva kuća koju će iznajmiti, kuća za odmor, negdje tu u okolici Rijeke ili bilo gdje. I sad ću ja onda preuzeti ulogu tog vlasnika te kuće za odmor, mi razgovaramo. I u biti krenut će vježba tako što ću ja tebi postavljati pitanja. Okay. Tvoj zadatak je samo da odgovaraš, pomažeš mi time što ćeš odgovarati na moja pitanja. Okay? Može, odlično. A vi onda primijetite koja ja to pitanja postavljam, s kojim ciljem. Pa ćemo kasnije objasniti što se to u biti događa. Ok, Danijela, hvala na upitu. Smijem pitati o kojem se datumu radi? Pa datum je bio 5. mjesec. 5. mjesec, dobro. Znači svima ove godine. Ove godine. Dobro. Koliko ljudi? Između 15 i 25, ajmo to 15 tako. 15 i 25 osoba. Nikad ne znamo koliko će nam se prijaviti. Recite mi, te osobe, vi želite da te osobe spavaju svaka sama u svojoj sobi ili postoji mogućnost da oni spavaju po dvoje ili čak troje u sobi? Pa ja bih voljela vidjeti ponudu i za dvoje ili čak za 4, 5 u sobi, ako postoji mogućnost. Znači za dvoje i 4 i 5. Znači jedna osoba, jedna soba, to vam nije važno? Pa možda jedna ili dvije takve sobe, ali većinom su to... Dobro. Što je još važno? Pa važno je da imaju svakako 3 obroka. Ok. Dobro. 3 obroka dnevno i bitno je da je vegetarijanska prehrana. Da ima nekakav prostor za vježbanje. Što vam je važno kod tog prostora? Da je minimum 25 kvadrata. Okay. Da je prozračan, dobro, topal i da je u dobrom stanju. Smijem pitati što znači topal? Da podovi nisu hladni, da je grijanje, da funkcionira. Ok, dobro. Što će vam biti još jako važno da odaberete sad našu kuću ili neku drugu kuću? Pa sad trenutno mi je najvažnije cijena i pozicija, naravno. Okay. Da nije negdje Bogu iza nogu. Kakav budžet trenutno planirate? Pa možda nekih 100-150 eura po glavi. Ok. A trajanje je koliko? Pa sad ovisi, 5 do 7 dana. Ajmo reći 5. Pa onda možemo opciju vidjeti za 5 i za 7. Što mi možemo napraviti da se vaše gosti, vaša grupa osjeća ugodno kod nas? Pa možda bi to bio, ako imate možda ove yoga matove i kocke i ako imate kakvu opremu za jogu, to bi naravno koristilo, dekice i slično. Dobro, da ne morate sa sobom nositi. Da ne moramo nositi sa sobom, da. Okay. Kako vam još možemo olakšati?
Evo, razmišljam možda kakav stereo linija, nešto gdje bi muzika, gdje bi, da ne moramo ni to nositi sa sobom. Dobro. I ostalo je samo, evo, dobra kuhinja, prirodna hrana, da je čisto uredno. Imate li nekakve menije? Pa menije kao takve ne. To može biti švedski stol, ajmo tako reći, ali uglavnom da je vegetarijanska prehrana. Dobro. Ok. Naravno čaj, kava, sokovi. Ok, što će presuditi u odabiru? Osim cijene i ovoga svega što ste rekli. Pa, da, cijena, ali i izgled, evo kažem, pozicija. Ako je u blizini nekakva livadica gdje mi možemo još vježbati malo na zraku, dobro. 5. je mjesec, bit će lijepo. Okay. Da, možda kakve, ne znam. Znači, ako sam dobro razumio, i vani i da imate taj prostor unutra 25 kvadrata. I unutra, da, svakako unutra. Okay. Da. Jedna i druga. A onda... Ok, super, hvala puno. Malim. Evo, sad smo mi vježbali, vrlo decidirano znaš što želiš, tako da si ti spremna za svoj retreat, htjela ti to ili ne, samo te moramo nagovoriti. Evo sad, ja sam ovdje vježbao svoja pitanja. I sad, ako vam se bude dalo, prevrtite ovaj video više puta i razmotrite koja sam ja to pitanja postavljao. U biti ja sam postavljao različite vrste pitanja. I otvorena, i zatvorena, i svak. Međutim, nekako u mojoj glavi sam pokušavao vježbati dvije vrste pitanja koje smatram da su, nevezano u kojem obliku ona došle, po svojoj funkciji dosta važna. Naime, ja ih zovem operativna pitanja i dubinska pitanja. To je sad nekakva moja podjela. Vi to radite i nazovete kako želite. Operativna pitanja su pitanja vezana za tehničke podatke više manje. Kad to dolazite, koliko ljudi dolazi, u kakvim sobama planiraju spavati, što im je još potrebno. Znači, to su ta nekakva tehnička pitanja koja se obično u različitim branšama ponavljaju. Ona odgovaraju na ono što, koliko, kada, u kojem obliku. Dakle, vezana su više za specifikacije onoga što mi nudimo. A s druge strane, postoje, barem u mom nekakvom prodajnom žargonu, i dubinska pitanja. Dubinska pitanja obično počinju na vrlo sličan način, a to je što vam je važno, što vam je još važno, što će biti ključno. Dubinska su zato što odlaze kod sugovornika u njegovoj glavi u dubinu, nekako metaforički rečeno, u smislu da dolazimo do nekakvih ključnih motivatora za eventualnu odluku, koji će onda utjecati na to da li će odluka biti da ili nešto. Meni omogućava da ja dobijem jako puno materijala s kojim onda kasnije mogu raditi. Ako se maknemo od toga broja prostorija i od toga broja soba i koliko će ljudi spavati u kojoj sobi, ajmo prema onome što će zaista biti ključno za donošenje odluke u Danijelinom slučaju, ali bilo kojem drugom slučaju. Kad ja prodajem svoje edukacije, ja ću onda pitati koliko je ljudi, kad to planirate, koji sadržaj želite imati uključen, i onda u nekom trenutku ću postaviti pitanje što vam je važno, što vam je ključno, što će biti nekav presudan trenutak ili presudna stvar u vašem. Tako da jednostavno miksam u datom trenutku ta operativna i dubinska pitanja sa ciljem da zaista dobro upoznam situaciju sugovornika, a što mi kasnije pomaže da mogu bolje pripremiti svoju argumentaciju. Tako da vježbajte, probajte, zabavite se i vidimo se drugi put. Vidimo se.